U ovom videu ćemo govoriti o nekim red pill idejama koje imaju potencijal promijeniti vaš život na bolji. Ne postoji bezuslovna ljubav. Ako se djevojka udeblja 20 kg, njen momak je možda više neće smatrati fizički privlačnom i može izgubiti osjećaje ljubavi prema njoj. Slično tome, ako muškarac izgubi posao i postane depresivan i nezaposlen na duže vrijeme, njegova djevojka može osjećati manje privlačnosti prema njemu i može izgubiti osjećaje ljubavi. Ljubav nije čisto bezuslovna, već se često temelji na određenim uvjetima. Ako uhvatite nekoga da vam laže u lice, odmah ga napustite. Iz tog odnosa ništa neće izaći dobro. Iskrenost je ključni temelj svake veze. A ako ste nekoga uhvatili u laži, to je jasan pokazatelj da veza nije vrijedna nastavljanja. Nastavak veze s nekim ko vam je lagao u lice će stvoriti osjećaj nesigurnosti i sumnje u njihovu pouzdanost. Nikad ne čekajte nekoga ko vas tjera da čekate. To implicira da sumnjaju u vas, da nisu sigurni, da ste im druga opcija. Stoga nisu vrijedni čekanja, uvijek idite za onima koji imaju istinsku želju za vama, s njima je sve lakši. U bilo kakvoj vezi, bilo poslovnoj, ljubavnoj ili bilo kojoj drugoj, osoba koja ima veću moć je ona koja drugu osobu manje treba. To je princip manjeg interesa, koji uglavnom daje prednost u bilo kojem odnosu. Moć je temelj svake vezi, ta je dinamika uvijek na snazi, htjeli mi to ili ne. Ne govorite sve baš svima. Čovjek nauči iz iskustva prikriti nešto od onoga što misli i osjeća, jer koliko god drugi oko njega govorili da žele znati njegove prave misli i osjećaje, ipak radije ne bi. Potpuna iskrenost se može postići samo anonimno. Fokusirajte se na sebe. Prvo sredite sebe. Ne možete spasiti druge dok prvo ne spasite sebe. Najbolja investicija u koju možete uložiti ste vi sami. Uz trud, disciplinu i strpljenje možete postati i postići šta god želite. Neka vaš primarni životni fokus budete vi, vaše potrebe, ciljevi i vrijednosti. Ostalo će sve doći na svoje mjesto. Ako želiš da se djevojka odljubi, obaspije ljubavlju. Pokazivanje pretjerane ljubavi i privrženosti nekome zapravo može učiniti da ta osoba izgubi interes za vas. Kada neko dobije previše ljubavi i pažnje, može se osjećati ugušeno ili preopterećeno, pomisliti da je bolji od vas. Na kraju može dovesti do toga da izgubi interes za osobu koja je obasipa ljubavlju i pokuša pronaći nekog boljeg. Imajte opcije. U životu želite imati više opcija. One vam omogućuju da budete fleksibilni i prilagodljivi. Ako jedna opcija ne uspije, možete odabrati drugu. Opcije vam daju slobodu da birate šta želite raditi. Što više opcija imate, veće su vam prilike na raspolaganju. Opcije pomažu u smanjenju stresa i tjeskobe, dajući vam osjećaj kontrole i sigurnosti. Izgled je važniji nego što mislite. Dobar izgled će podići vaše samopouzdanje i samopoštovanje, što će pozitivno utjecati na vaš lični i profesionalni život. Također će učiniti da se osjećate privlačnije i poželjnije, potencijalno dovodeći do više prilika za romantične veze. Nikad ne budite očajni. Očajni ljudi nikad nisu slobodni. Imajte razmišljanje da svega na svijetu ima u obilju, da ako stvari ne funkcionišu, budete svjesni da postoje beskrajne prilike. Ljudi su često privučeni onima koji odišu samopouzdanjem i pozitivnošću.